Gospodinu dok stvara 12. I nas pozivaš k sebi u svoje visine, Bože naš. Biraš koga ti hoćeš prema svojoj svetoj volji, prema ljubavi svojoj. Kad se odazovemo, onda napuštamo svoju sebičnost i svoje uskogrudne uplašene nacrte. S Mojsijem skidamo obuću i stupamo na sveto tlo, odlazimo k tebi. Potvrđuju to nova imena koja daješ i Petru stijeni i sinovima groma. 2 su Šimuna, 2 su Jakova, 2 nose slavno ime tvojega naroda Juda. Uzimaš braću, 2 i još 2, jer su zajedno stasali, znaju se, autentični, ne mogu jedan drugome glumiti. Već sada na prvo mjesto stavljaš Petra, pa makar ga u nizu razdvojio od njegova brata. Tu je Filip, kojega s Andrijom vraćaš iz svijeta grčkoga imena, Filip koji je pozvao prijatelja Natanaela tako da mu najaviš pogled na anđele koji uzlaze i silaze nad tobom. Tu je i Matej, kojega si izvukao iz njegova života u novcu, da ga zauvijek zahvalno pamtimo po evanđelju. Biraš i Tomu blizanca, kojega ćeš posebno primiti i poučiti nakon uskrsnuća. Ti sam hoćeš i Judu, premda je izdajnik. Nije li to zato da uzate i on ima priliku otići iz svojih nauma i poduzimanja, prihvatiti zakon tvojega srca prije nego bude kasno? Stvaraš nas kao na početku, činiš novo, uspostavljaš cijelu sveobuhvatnu zajednicu za svih 12 plemena svojega naroda. Kreiraš nas da budemo s tobom, da svoj život dijeliš s nama i da nas šalješ. Zato što nas ti šalješ, mi smo apostoli, poslanici. Mene šalješ s tvojom misijom da činim što ti činiš, kao što je Otac tebe poslao, da donosim tvoje evanđelje, da tvojom vlašću izbacujem demone. Ti, Gospodine, ustanovi srž mojega života, definiraj tko sam, daj mi veličinu i vrijednost kako si već Abrahamu obećao. Svojom božanskom rukom ispisuješ ime na mojemu vlastitom ja, ime koje me trajno veže uzate.